općina Kostrena je zbog epidemije koronavirusa poduzela niz mjera. Građanima je na raspolaganju telefon 051 209 062. Telefonska linija otvorena je svakim radnim danom od 8 do 16 sati. Sve s ciljem smanjenja izlaska iz kuće starijih osoba te kroničnih bolesnika. Putem naše civilne zaštite, odnosno naših vatrogasaca, svima njima će biti i dostavljena hrana, bilo kakve druge potrepštine. Evo, imali smo slučajeva da smo organizirali i pojedini prijevoz za pojedine ljude da bi mogli obaviti određene stvari. To je prije svega i namijenjeno da naši stariji stanovnici, koji su jedna od najugroženijih skupina, ostanu čim više u svojim kućama i da im omogućimo ipak kroz to da mogu normalno funkcionirati i da budu opskrbljeni sa svim stvarima. S obzirom kako je vrtić Zlatna ribica kao i svi drugi u Hrvatskoj trenutno zatvoren, roditelji su oslobođeni plaćanja. Organizirana je eventualna potreba, a ukoliko neko od roditelja ima potrebu da se pričuva dijete, međutim u ovom trenutku nemamo takvih zahtjeva. Naši roditelji, dakle roditelji djece koja su upisana u vrtiće, imaju prebivalište na području općine Kostrena, za svo ovo vrijeme dok budu trajale mjere, biti će oslobođeni plaćanja ekonomskog dijela cijene za vrtić. Uvedene su i mjere za poduzetnike. Naši zakupci koji se nalaze u prostorima koji su u vlasništvu općine Kostrena kao i trgovačkog društva, komunalnog društva našeg komunalnog društva Kostrena kao i ustanova koje su u vlasništvu općine Kostrena, biti će dakle odgođeno plaćanje zakupnine na rok od 3 mjeseca. U planu su i druge mjere kojima bi se olakšalo poduzetnicima s područja Kostrene. Kojima bi pomogli svim poduzetnicima na području općine Kostrena. Naravno, to ćemo voditi računa da se i uključimo i na određeni način provodimo i ove mjere koje provodi Vlada Republike Hrvatske, a i mi ćemo se nadograđivati na te mjere kako bi što više omogućili i olakšali malim i srednjim poduzetnicima, pogotovo onima koji su, čije poslovanje ovih dana obustavljeno i naravno čije poslovanje na taj način i ugroženo. Za mještane Kostrene koji moraju ići na posao, na raspolaganju je izvanredna linija javnog prijevoza. Autobusni prijevoz u Kostreni postoji, dakle autotrole je u sklopu reorganizacije cjelokupnog javnog prijevoza. Linija 29 koja prometuje kroz Kostrenu prema Bakru i Kraljevici prometuje i u obrnutom pravcu. To je linija koju mogu koristiti naši mještani u skladu sa voznim redom kojega je pripremio autotrole. Među prvima općina Kostrena je krenula s izdavanjem propusnica za napuštanje mjesta prebivališta putem online zahtjeva. Propusnice se mogu dobiti zbog razloga kao što je odlazak na posao, briga o članu obitelji ili drugog opravdanog razloga. Mi svakodnevno zaprimamo veliki broj tih zahtjeva. Zahtjev se nalazi sa online obrascem na našoj web stranici općine Kostrena i naši mještani mogu podnesti taj zahtjev na način da ispune taj obrazac. On se dostavi ovdje u općinu i mi ih zbilja u najkraćem mogućem roku isto tako preko e-maila vraćamo svim našim mještanima. Kao odgovor na trenutnu socijalnu isključenost pokrenuta je inicijativa Ostani uključen. Druženje je dobilo virtualnu inačicu, točnije preselilo se na Facebook stranicu općinskog glasila Naša Kostrena. Ostani uključen je ovakva inicijativa koja je potekla iz uredništva Naše Kostrene, općinskog glasila i Facebook stranice Naša Kostrena. I ideja je zapravo da ta društvena izoliranost ne mora značiti društvenu isključivost. Odnosno da sad kad smo nekako zatočeni u svojim kućama, da zapravo pokažemo na van ono što radimo, da iskoristimo društvene mreže i da se putem tih društvenih mreža družimo. Građani su inicijativu odlično prihvatili, a sadržaja na stranici ne nedostaje. Sa zadovoljstvom mogu reći da su se sve naše kostrenske udruge uključile i vjerojatno će ritam naših emisija, ako možemo tako nazvati, biti zapravo 2 tjedno. Za sada to će biti subota i utorak u vremenu od 17 do 19 sati, kada ćemo predstaviti eto, razne stvari od kukicanja, od izrade kvasta kod kuće, od izrade sapunčića, pisanja pisama, slikanja. Mi pozivamo sve da se uključe svojim komentarima, nositelji teme će biti prisutni, tako da evo, odgovarat će na pitanja i tako ćemo malo proširiti svoje horizonte. Stožer civilne zaštite općine Kostrena redovito kontrolira poštuje li se na području općine propisane mjere prevencije koronavirusom.
Naš stožer civilne zaštite općine Kostrena putem članova civilne zaštite općine Kostrena imamo organizirano da toku dana obilaze Kostrenu i kontroliraju da li su sve mjere se primjenjuju, a isto tako kontroliraju i vide da li ima nekakvih drugih događanja u općini koje bi bila značajna s obzirom na sve ove mjere, ali isto tako ti ljudi pružaju pomoć svim našim starijim mještanima kao i svim drugim mještanima kojima je bilo kakva pomoć potrebna. Mislimo da je to u ovom trenutku vrlo značajno da ta solidarnost i zajedništvo bude na vrlo visokom nivou. Za kraj je načelnik općine Kostrena Dražen Vranić uputio poruku svim svojim mještanima. Naše mještane pozivam da se svi skupa ponašamo odgovorno, da poštujemo sve ove mjere koje je donesla nacionalni stožer, ali isto tako i mjere koje mi kao općina poduzimamo. Prije svega sada nam je najvažnija zajedništvo, solidarnost i vjerujem da ćemo svi skupa, ukoliko se budemo ponašali odgovorno, čim prije izaći iz ove situacije. Također mještanima Kostrene produžuje se rok plaćanja komunalne naknade za 60 dana. Od dospijeća navedenog na uplatnici. U vijećnici općine Kostrena dodijeljene su nagrade najuspješnijim sportašicama, sportašima i sportskim klubovima u 2019. godini. Slijedom preporuka o prevenciji širenja koronavirusa, na dodjeli su bili prisutni samo dobitnici nagrada i po jedan predstavnik kluba. Kostrenski sportaši u protekloj su godini postigli brojne uspjehe na domaćim i inozemnim natjecanjima. Općina Kostrena dodijelila im je nagrade u 7 kategorija. Najuspješnijim sportašem do 18 godina proglašen je Diego Aldin iz kickboksing kluba Bura, a sportašicom Ana Jović iz kickboksing kluba Sušak. Osvojila sam evropsko prvenstvo, državno 2 puta i svjetske kupove. Koliko ti znači ovo da neko prepozna tvoj rad? Pa puno. Najuspješniji među seniorima su Ana Petrović iz kluba podvodnih aktivnosti Kostrena i Mateo Vukušić iz športsko-ribolovnog društva Kostrena. Ja sam se ovim sportom ronjenjem počela baviti pred godinu i pol dana. Zapravo sam cijeli život trenirala plivanje, još uvijek treniram, tako da mi je to puno pomoglo u ovom, nazovimo, plivanju s perajama. I puno mi znači ova nagrada, zahvalna sam općini Kostrena. Naslov najuspješnije muške sportske ekipe do 18 godina pripao je klubu podvodnih aktivnosti Kostrena u sastavu Frano Gudelj, Lovro Jakljević, Andre Medić i Leon Sitar. Bili smo jedni od boljih tamo na natjecanju, trudili smo se, tako da postigli smo taj neki novi rezultat koji smo svi zajedno postigli. I tako, ovo nam je već, ne znam koji puta smo ovdje, ali svake godine nam je drago biti ovdje. Bavimo se prvenstveno ronilačkim disciplinama, dakle to je jedno od tih i plijanje perajama za što su dečki dobili nagradu. Imamo mi još 6 drugih sportova kojima se isto tako bavimo. Ali za ovo su dobili, ovo su kao juniorska ekipa, najbolji u Kostreni i drugo mjesto na državnom prvenstvu, treće u kupu i apsolutno su zaslužili. Naravno pohvali svim ostalim članovima koji su isto tako sudjelovali u tim njihovim rezultatima. Najuspješnije među ženskim sportskim ekipama su juniorke odbojkaškog kluba Kostrena. Prošle godine smo bile treće u Primorsko-goranskoj županiji. Uvijek nam je drago dobiti nekakve medalje, nagrade, isto tako je bila ceremonija dvorane mladosti pred svim sportašima, kao i ovdje sad, šteta što zbog situacije ne može više ljudi biti, ali svejedno je lijepo i ovako. Najuspješnija muška seniorska ekipa su jedriličari Milko Volarić i Dejan Pavlak iz jedriličarskog kluba Galeb. To je sigurno priznanje i podstrek za daljnji rad i za daljnje treninge. Također i za klub je priznanje, tako da u svakom slučaju je jedan podstrek za napred. Pa mi zbilja značajna sredstva ulažemo u sport, oko 2.100.000 kuna je u ovom godišnjem proračunu otišlo za sport, što za rad klubova, što za unapređenje određene infrastrukture. Imamo 19 naših sportskih udruga, zbilja bogati sportski program i jako puno takmičara, kako mlađih kategorija, tako i seniorskih ekipa.